Danas želimo otvoriti vrata i pozvati vas, dragi naši sunarodnjaci, da razmislite o nečemu vrlo važnom. Povratku kući, u našu prekrasnu Hrvatsku. Proteklih godina proveli ste izvan granica svoje domovine, tražeći nove izazove i prilike. To iskustvo je neprocjenjivo, ali sada je vrijeme da razmislite o povratku, o vraćanju svojih talenata i znanja u Hrvatsku. Znamo da nije bila laka odluka i da ste se suočavali s brojnim preprekama na tome putu. No danas vas pozivamo da razmislite o povratku. O povratku u Hrvatsku koja se mijenja, raste i razvija. Za mnoge od vas odlazak je bio nužan korak, a život u inozemstvu donio je neka neprocjenjiva iskustva i prilike za osobni rast. Ali znate što kažu, tamo gdje ti je srce, tamo je i tvoj dom. I mi vjerujemo da je upravo Hrvatska mjesto gdje mnogi od vas vide svoj trajni dom. Zamislite život bez stresa i ubrzanog tempa, gdje svaki dan možete uživati u ljepotama prirode, bogatom kulturnom nasljeđu i iskrenom zajedništvu. Hrvatska nudi upravo to, spoj modernog života i tradicionalne topline. Možda ste do sada čuli o projektu Korala, Maršal plan za Hrvatsku, projektu koji ima za cilj oblikovati bolju budućnost za Hrvatsku. Ova inicijativa predstavlja priliku za vas da se vratite kući ili budete dio promjene, da zajedno izgradimo blistavu perspektivu za mlade obitelji, za vas i vaše buduće generacije. Hrvatska je danas članica Europske unije i ima priliku postati gospodarski predvodnik u regiji. To znači radna mjesta, inovacije, bolje plaće i mogućnosti za poduzetništvo. Što znači da možete ostvariti svoje profesionalne snove ovdje, u domovini koju volite, a mi vam stojimo na raspolaganju, nudeći profesionalnu pomoć u svim vašim naporima. Projekt Korala, Maršal plan za Hrvatsku, predstavlja novu eru za Hrvatsku, gdje se okupljamo kako bismo stvorili društvo koje nudi visoku kvalitetu života za sve svoje građane. To znači bolje školstvo, bolje zdravstvo i infrastrukturu. To znači čistu i očuvanu prirodu koja nas okružuje. Za neke od vas koji razmišljaju o pokretanju vlastitog posla, domovina vam nudi poticajno poslovno okruženje. Poduzetnici su dobrodošli, stekli ste nova poslovna iskustva i znanje, a država pruža podršku za razvoj malih i srednjih poduzeća. Ovdje možete ostvariti svoje poslovne snove. Ali ne samo to. To znači povratak kući, ponosan i optimističan, s uvjerenjem da će vaša djeca imati sjajnu budućnost ovdje. Vaše iskustvo i znanje koje ste stekli u inozemstvu su dragocjeni resursi za našu domovinu, a vaša motivacija i energija su ključ za ostvarenje svih promjena. Ali povratak ne znači samo bolji standard života. To znači vraćanje kući, vraćanje obitelji, vraćanje korijenima. To znači biti dijelom nečeg većeg od sebe, biti dijelom obitelji koja je Hrvatska. Nema više razdvajanja. Nema više razdvajanja od obitelji i prijatelja. Nema više nedostatka koji dolaze s životom u stranoj zemlji. Hrvatska vam nudi nove prilike da izgradite kvalitetan život blizu svojih najmilijih. Pozivamo vas da razmislite o povratku, da se pridružite ovoj pravedničkoj transformaciji Hrvatske. Vaša domovina čeka vas otvorenim rukama i obećava bolju budućnost za vas i vaše obitelji. Neka Hrvatska postane mjesto gdje se snovi ostvaruju, gdje se generacije susreću i gdje svako srce kuca u ritmu napretka. Neka Hrvatska ponovno postane vaša domovina. Dakle, razmislite o povratku, razmislite o novoj životnoj pustolovini u Hrvatskoj. Vaša budućnost čeka i mi ćemo biti ovdje da vam pomognemo kako biste ostvarili sve svoje snove. Hvala vam na pažnji i nadamo se da ćemo vas uskoro vidjeti kako započinjete svoju novu priču u svojoj domovini, u koraku koji će oblikovati vašu budućnost i budućnost Hrvatske. Obratite nam se s punim povjerenjem. Tu smo za vas da vam pomognemo. Koral Consulting Service.